Moja religija je vrlo jednostavna. Moja religija je dobrota. Naša glavna svrha u ovom životu je pomagati drugima. A ako im ne možete pomoći, barem ih nemojte povrijediti. Sreća nije nešto spremno. To dolazi iz vaših vlastitih postupaka. Budite ljubazni kad god je to moguće. Uvijek je moguće. Da bismo izvršili pozitivnu akciju, moramo razviti pozitivnu viziju. Ljubav i suosjećanje su nužnosti, a ne luksuz. Bez njih čovječanstvo ne može preživjeti. Korijeni svake dobrote leže u tlu uvažavanja dobrote. Nikada ne možemo postići mir u vanjskom svijetu dok ne postignemo mir sa samim sobom. San je najbolja meditacija. Svrha našeg života je da budemo sretni. Smiren um donosi unutarnju snagu i samopouzdanje, pa je to vrlo važno za dobro zdravlje. Ovo je moja jednostavna religija. Nema potrebe za hramovima, nema potrebe za kompliciranom filozofijom. Naš vlastiti mozak, naše vlastito srce je naš hram, filozofija je ljubaznost. Pronalazim nadu u najmračnijim danima, a fokusiram se u najsvjetlijim. Ja ne sudim o svemiru. Ako želite da drugi budu sretni, prakticirajte suosjećanje. Ako želite biti sretni, vježbajte suosjećanje. Nedostatak transparentnosti rezultira nepovjerenjem i dubokim osjećajem nesigurnosti. Vrlo je važno generirati dobar stav, dobro srce, što je više moguće. Iz toga će doći sreća i kratkoročna i dugoročna za sebe i druge. Pogledajte situacije iz svih kutova i postaćete otvoreniji. Gdje nam je neznanje gospodar, nema mogućnosti pravog mira. Kada ste nezadovoljni, uvijek želite još i još više. Vaša želja nikada ne može biti zadovoljena. Ali kada vježbate zadovoljstvo, možete si reći, o da, već imam sve što mi je stvarno potrebno. Previše egocentričnog stava donosi izolaciju. Rezultat, usamljenost, strah, ljutnja. Ekstremno egocentričan stav izvor je patnje. Kada u životu naiđemo na pravu tragediju, možemo reagirati na dva načina, ili gubitkom nade i padanjem u samodestruktivne navike, ili korištenjem izazova da pronađemo svoju unutarnju snagu. Najbolji način da se riješi bilo koji problem u ljudskom svijetu je da sve strane sjednu i razgovaraju. Dom je mjesto gdje se osjećate kao kod kuće i gdje se prema vama dobro postupa. Ostvarivanjem vlastitih potencijala i samopouzdanjem u svoje sposobnosti može se izgraditi bolji svijet. Izgled je nešto apsolutno, ali stvarnost nije takva, sve je međusobno ovisno, a ne apsolutno. Tako da je to gledište vrlo korisno za održavanje duševnog mira, jer je glavni razarač mirnog uma ljutnja. Krajnji autoritet uvijek mora počivati na vlastitom razumu i kritičkoj analizi pojedinca. Da bi postala prosperitetna, osoba u početku mora jako puno raditi, tako da mora žrtvovati puno slobodnog vremena. Zbog nedostatka moralnih načela ljudski život postaje bezvrijedan. Moralno načelo, istinitost, ključni je čimbenik. Ako to izgubimo, onda nema budućnosti. Ponekad se stvara dinamičan dojam govoreći nešto,
a ponekad tako značajan dojam stvara se šutnjom. Logično, harmonija mora dolaziti iz srca. Harmonija se uvelike temelji na povjerenju. Čim upotrijebite silu, stvara strah. Strah i povjerenje ne mogu ići zajedno.